Mi, kršćani, danas smo dio najmnogoljudnije religije na svijetu, s oko 2,5 milijarde vjernika, rasprostranjenih po čitavom svijetu. Kako je do toga došlo? Kako je malena Isusova crkva, koja je brojila tek 12 apostola i par učenika, osvojila svijet? U sljedećih nekoliko video lekcija saznat ćete odgovor na to i slična pitanja. Dobrodošli na lekciju Brevis o crkvi tijekom povijesti. Nakon što je uskrsnuo, Isus je zapovjedio svojim učenicima da idu po svem svijetu i krste ljude u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. No, ti prvi učenici nisu uživali slobodu koju mi imamo danas. Dok mi možemo slobodno govoriti o Isusu, prvi Isusovi učenici i kršćani to nisu mogli. Suprotstavilo im se Rimsko carstvo. Kao što vidite na ekranima, to je bilo ogromno i moćno carstvo. Protezalo se od Britanije do Egipta, obuhvaćalo čitavo sredozemno more i dijelove čak tri u kontinenta. Unutar tog carstva nalazila se i naša Hrvatska. Uglavnom, prvih 300 godina postojanje crkve obilježena su rimskim progonima. Ti su progoni prestali tek obraćenjem cara Konstantina. On je, zajedno s carem Licinijem, 313. godine izdao takozvani Milanski edikt. Tim je ediktom svim ljudima dano pravo na slobodno biranje religije, što je značilo da se više niti kršćane nije progonilo. Crkva je tako i s vanjske strane, dakle državne ili političke, postala slobodna navještati evanđelje. No, Rimsko je carstvo imalo brojnih briga, problema i neprijatelja. Oni su s vremenom postali toliko teški da se carstvo 395. godine podijelilo na istočno i zapadno. Posljedice te podjele osjećamo i danas, a vidljiva je čak i u crkvi, o čemu ćemo više govoriti u temi o crkvenim raskolima. Zbog svega toga, bilo bi dobro da zapamtite ovu kartu. Dakle, s ove strane imamo zapadno rimsko carstvo sa središtem u Rimu. Ovdje imamo istočno rimsko carstvo sa središtem u Konstantinopolu, koje se još naziva Carigrad, a danas ga zovemo Istanbul. Sve u svemu. Istočno rimsko carstvo nastavilo je postojati još stoljećima, no zapadno rimsko carstvo propalo je 476. godine. To je značilo da se 476. crkva našla pred novim izazovima. Naime, više se ona ne nalazi u jednom carstvu, već u mnoštu novih naroda i između vladara koji se bore za prevlast. Unatoč tim promjenama, crkva je nastavila s evangelizacijom. Evangelizacija znači da je navještala evanđelje, to jest radosnu vijest, tim novim narodima koji još nisu čuli za Isusa Krista. U toj se evangelizaciji posebno ističe pojava redovnika, koji su živjeli po pravilu svetog Benedikta, pa se zato zovu Benediktinci. Ti Benediktinci su bili fantastični u evangelizaciji, čuvanju kulturne baštine i promicanju duhovnog, kulturnog i kršćanskog života. Naime, benediktinci su se bavili poljoprivredom i vrtlarstvom, gradili su mnoge obrtničke i umjetničke radionice, škole, knjižnice i pisarnice u kojima su prepisivali i vjerske i svjetovne knjige, bavili se liječenjem, osnivali su samostane po čitavoj Europi, pa se njihova začetnika, svetog Benedikta, naziva ocem zapadne kulture. Kad govorimo o evangelizaciji, poseban su izazov za crkvu predstavljali slavenski narodi. Počeli su naseljavati razne dijelove Europe i propalog zapadnog rimskog carstva. Nama su važni jer su naselili i naše krajeve, a među Slavenima su vjerojatno bili i Hrvati. Uglavnom, slavenski narodi su imali potpuno drugačiji jezik, kulturu i pismo od Grka ili Rimljana, pa nisu mogli razumjeti i propovjedi ili ono što piše u Bibliji. Osim toga, slavenski su se narodi i međusobno jako razlikovali u jeziku i pismu. Zato su za potrebe evangelizacije slavena braća Čirili metod preveli Bibliju na slavenske jezike. Oni su također zaslužni za nastanak glagoljice i Čirilice. Zahvaljujući njima, mnogi su slaveni prihvatili Isusa te se krstili, a to je uključivalo i Hrvate. Zaokružimo što smo danas rekli. Progoni crkve trajali su do pojave Milanskog edikta 313. godine. Nakon pada Rima, Crkva započinje sa snažnom evangelizacijom Europe u čemu su se isticali benediktinci. Najveća zasluga za evangelizaciju Slavena ide vraći Čirilu i metodu. Do idućeg puta, pozdrav u Kristu.